Najpoznatiju zagrebačku tržnicu danas možete pronaći na novoj lokaciji. Zbog ispitivanja i sanacije tržnica Dolac premještena je na Europski trg. Prodavači će se u nekoliko tjedana morati priviknuti na novu lokaciju, a problem će imati i kupci u pronalasku svojih najdražih kumica. Ni loše vrijeme, ni ponedjeljak nisu zaustavili građane da ujutro po voće i povrće odu do Dolca, no zbunila ih je nova lokacija jer nisu mogli pronaći svoje kumice. Malo se traži stariji trgovci, ali snaći ćemo se. Da smo našli nekakvu soluciju da ipak imamo zelenu tržnicu Dolac u središtu grada. To nam je tradicija. To nema. Tu se nema još ni oni snaća, kamoli mi. Na privremenu lokaciju polako se privikavaju i prodavači. Malo neobično, da. Novo, prvo jutro smo danas, malo nas je kiša dočekala na Europskom trgu, ali dobro je, sve je bilo organizirano. Moramo se priviknuti, neka poprave to čim prije i da se vratimo na staro. Grad je za prodavači pripremio 86 klupa i 3 kućice. Neki od njih danas nisu htjeli doći. Manje ljudi ima, nas manje prodavača, još nisu svi došli, neki se ljute, neki hoće doći, neki neće. Vidjet ćemo, neki su došli pa vidjeli gdje su dobili mjesto, vratili su se nazad doma pa će odlučiti hoće li raditi ili neće. Za sad je dobro, možda malo je prostor problem, malo nam je, kad dođe još ovaj susjed, neće nam biti dovoljno prostora. Imali tamo duplo veću površinu, ali ovdje imamo 4 metra, imali smo 8. Na Dolcu su s radom nastavili samo ribarnica i mliječni dio. Mljekari ističu da će im bez voća, povrća i mesa prodaja u idućim tjednima biti upitna. Kaj da vam velim, da je dobro nije dobro, jer smo mi svi ko jedan lanac povezani. Ko dođe kupiti mliječno, taj dođe kupiti mesa i zelenjave i tako. Nije dobro, ni nije dobra situacija. Najveći problem je s mesarima koji nemaju adekvatno privremeno rješenje. Iz holdinga kažu, razgovori s njima su u tijeku. Svi su ti mesari, imaju svoju nekakvu priču, neki imaju neke druge lokacije, pa ćemo u skladu sa onime što oni izraze kao želju i onime što su naše mogućnosti, pronaći zaista najbolje rješenje za ovu privremenu situaciju. Donji dio tržnice zatvoren je zbog pada žbuke od prije tjedan dana. Na gornjoj plohi, koja je sada premještena na Europski trg, vrše se dodatna ispitivanja radi potencijalne sanacije. Kroz nekoliko tjedana ovdje bi ponovno trebali vidjeti prepoznatljive šestinske suncobrane. Do tada će se prodavači morati priviknuti na novu lokaciju. Na stotine